moji suradnici priopćili, ništa više od toga ne bih govorio, nije ni korektno prema drugoj strani. Mislim, razgovarali smo o tome što se dogodilo. I normalno, niti on, niti ja nismo izvršna vlast, ali imaš nekakav utjecaj. To što se dogodilo je strašno. To je isto opet mladić, dakle sve su to mladi muškarci, ne? To je grupa na koju treba obratiti posebnu pažnju. U svakom društvu izgleda da je čak i njegov stric živio u Hrvatskoj. Odnosno ne izgleda, nego je. I ljudi su bili, po onom što znamo, krajnje umireni. Kako je taj mladić došao u situaciju da se radikalizira ili samo radikalizira, to je užas. Ne. Inače, dakle, tu bi još jednu stvar htio pripomenuti. Dakle, ne sviđa mi se način na koji neki mediji u Bosni i Hercegovini opisuju Hrvatsku i njezin odnos prema ilegalnim migrantima koji pokušavaju preći hrvatsku granicu, tako da kampiraju u Bosni i Hercegovini tjednima i onda metodom pokušaja i pogreške prođu ili ne prođu ili hrvatska policija vrati natrag, što ona mora raditi. Nadam se na što je moguće mirniji način, ali to mora raditi. Dakle, ti tekstovi po nekim portalima su intonirani kao da Hrvatska je neprijatelj muslimana. To je vrlo ružno i potencijalno opasno. Tako da ih pozivam da dođu pameti i one koji njih imaju utjecaj, vlasti u Bosni i Hercegovini, da obrate pažnju na to. Jer od toga nastaju ovakve stvari o kojima sam pričao danas sa Vanderbilom. Međutim, izjave predsjednika Macrona su, mislim, izjave koje od jednog francuskog predsjednika očekuješ. Francuska je bila možda hladna, ali stabilna mater muslimanima i ljudima iz cijelog svijeta zadnjih 50 godina i mislim da se malo osjeća i razočarano i ljuto, ne, kad se takve stvari događaju. Ali opet, radi se o pojedincima i o grupama ljudi na koje treba obratiti pažnju. Ne znam da je itko drugi to napravio osim njega. On je trenutno slovenski premijer nakon ovog predstavljivanja. Pretpostavljam da će predsjedati Europskom unijom u prvoj polovici 2021. godine. Pa se nadam da ovakav način ponašanja nije naznaka kako će se ponašati na čelu Europske unije, jer ovo se ne radi u principu. Dakle, vi vrlo dobro znate na čijoj strani su moje simpatije, ali ja bih pričekao sa brojanjem glasova, jer to je vrlo kompliciran i u stvari vrlo loš, grozan sistem koji imaju Sjedinjene Američke Države, koji se sad obija o glavu, jer je zemlja na rubu pucanja. Međutim, kako je to sustav u kojem ne biraju građani, nego države, države određuju svoja pravila, ona su svakakva, a jedno od pravila je da se moraju prebrojati svi glasovi. Osobno nisam pobrnik glasanja poštom, bez obzira što na taj način više ljudi glasa, ali se dovodi do ovakvih napetih situacija koje mogu rezultirati pucanjem. Dakle, vrlo su neugodne. Vidjeli smo šta se dogodilo u Austriji, baš van der Bellenu, prije 3 godine. Dakle, austrijski ustavni sud je poništio izbore na kojima je on izabran, što je po meni jedna suluda odluka. I sva sreća, pa je to Austrija, pa se mirno izašao na još jedne izbore na kojima onda on pobjedio sa nešto većom razlikom. Dakle, ukoliko potpuno ne upravljaš procesom i ukoliko povjerenje javnosti u proceduru i rezultate nije potpuno, kao recimo što je u Hrvatskoj, onda je uvijek bolje ostati na klasičnom načinu glasanja, ustani jednom u 4 godine, odšeći se do biračkog mjesta, biraj, odi doma i u roku od nekoliko sati se rezultati znaju. Tako je bilo u Hrvatskoj. Svaki put. Ali kako stvari se razvijaju, čini se da to ipak ide Bidenu u prilog. To je sad manje više iz sata u sat tako izgleda. Ali treba još pričekati iz korektnosti i zdravog razuma da ne nabrajam dalje razloge. Dakle, ne pada mi na pamet bilo kome čestitati. Šta sam još htio reći? Dakle, vidim da se i predsjednik Trump žalio i pisao američkom vrhovnom sudu koji je upravo nakrcao sa svojim ljubimcima prije nekoliko dana, što se ne radi u demokraciji. Evo, dopuštam se da kao hrvatski predsjednik, danas sam rekao da sam sretan, uvijek sam bio sretan, a danas sam posebno sretan što sam iz Hrvatske i Hrvat i hrvatski građanin, jer ispadamo relativno normalnu zemlju. Mislim, ovo što se događa tamo nije normalno. I ako imate sistem u kojem, dakle, države praktički biraju sa svojim bezveznim elektronskim glasovima iz vremena robovlasništva, onda isto tako tim državama moraš ostaviti i pravo da same provedu proceduru do kraja. Njima se vjeruje. Dakle, Amerika nema federalnu izbornu komisiju, nego ima 50 država. I dakle, predsjednik Amerike bi htio da malo biraju države,
tako da može dobiti izbore, a da dobije manje glasova od protukandidata, ali onda da se Vrhovni sud, kad njemu odgovara, uključi u proceduru da državama zabrani da broje glasova. Mislim, to se zove principijalnost. Jel vas čudi to? Ne, nimalo me čudi. Od sredinom 90-ih su imali epizodu u kojoj je Trump predsjednik. Jedno od zabavnijih. Što bi značilo i za svijet i za Ameriku pobjeda jednoga što drugog? Pobjeda Bidena bi značila, dakle, a ja sad mogu reći obnavljanje, jer je sustav ugrožen, obnavljanje atlantskog partnerstva i svijest u Americi da je Europa glavni saveznik, posebno države kao što je Njemačka, s kojom su zaista ono, došli do jako loše razine odnosa, zahvaljujući Trumpu na Angel Merkel. Dakle, to je dobro za Europu i za svijet, i za Hrvatsku. Najbogatiji i koji u stvari više pred sobom nemaju nekakve vizije i planove i kojima se živo fučka šta će ostati za njih. Takvi zna biti opasniji od naprijanih mladića. Ja se nadam da neće kontaminirati to sve skupa. Dakle, to organizira država, odnosno vlada, to je jedan od praznika koje koordinira i kojima upravlja hrvatska vlada prema zakonu. Vidim da se tu i grad Vukovar i gradonačelnik žele iskazati i pokazati. A ja tamo zaista dolazim kao gost. Dakle, nemam i kad sam imao utjecaja, nisam nasilnike rastirivao policiju u vodinim topovima, nego smo dopustili da se blokira kompletan hrvatski državni vrh u kojem su bili bivši predsjednici, hrvatski generali i Milorad Pupovac tada još 2013. godine. Ali naprosto nije dopušteno bez primjene sila, to nije dolazilo u obzir da se probijemo do groblja. Sad se to valjda neće dogoditi, jer ću jako detaljno gledati šta se događa i odlučit ću zadnju trenutku. Neću dopustiti da to bilo tko zloupotrijebi, da onda ja to baš su. Kako gledate na odgovornost ministra, to ne mislim ništa negativno, on to može i mora riješiti, i može riješiti. Te ljude koji rade na takav način platite dvostruko, ne sve te koji rade, osigurajte im te respiratore kojih navodno u Hrvatskoj ima 1200, gdje su? A tamo ih kao ne mogu dobiti. Mislim, pričao sam o tome neki dan. I ne znam, razgovarao sam jučer sa jednom meni relativno bliskom osobom, žena moje godine koja ima karcinom dojke i mora obaviti neke pretrage, mora ih obaviti, dakle to je opasno po život, jako opasno. Međutim, ne može doći do bolnice, baš te bolnice. Treba uzeti nekakav uzorak tkiva iz kosti, funkciju napraviti, niti se ko je javio, niti koga može dobiti, niti može alternativno. Dakle, ako nije liječnica ili čača nije doktor, može se ubiti. O tome ja vam govorim. Nije jedina. Ništa, da cesta. Izvršitelja, ministra obrane, koji to radi. Dakle, ja sam tog ministra pokušavao zaista, koliko ja to mogu, dakle, prihvatiti i uklopiti u taj sustav, u kojem totalni stranac. Dakle, bez obzira što je ministar, imenovao ga je vlada, potvrdio ga je sabor, i ne mora biti vrhunski ekspert, ali sad usporedite njegovu biografiju i biografiju, recimo, Roberta Franja, admirala, kojeg je taj isti ministar prije 3 dana otkužio da je jedan bezveznjak koji ne zna šta potpisuje. I na to sam upozoravao. Dakle, to se u Hrvatskoj neće raditi. Da ne sad ulazimo u detalje, da je Robert Hranj za njega kisničar. Da je Robert Hranj bio najbolji pitomac u Jugoslaviji, u svojoj generaciji, da je završio Naval War College u Rhode Islandu, koji je jedan od najboljih u klasi, dakle, najelitnije američke visoke ustanove, koja rađa američke admirale, američke, dakle, ne srbijanske, nego američke. I taj čovjek je, šta, nesposoban, ne zna raditi svoj posao. Nego će mu netko koji je dojučer vodio ured za turizam u Vukovarskoj županiji i dijeliti lekcije. Mislim, to tako ne može. Mislim, to je elementarno poštovanje koje moraš imati prema vatrogascu, prema vojniku i prema policajcu. Mislim, da li razumijete o čemu govorim? Tajnik u Ministarstvu obrane, vojnik, aktivni general. To je problem. O kojem da sad nisam govorio. Ne. Dakle, aktivni general, ne ulazim dakle u njegove kvalifikacije, mislim da ih ima, je državni tajnik. Dakle, sjedi na sjednicama hrvatske vlade. Jeste to pripravili? To nije kako treba.